13. Europsko prvenstvo u rukometu održat će se od 12. do 28. siječnja 2018. godine u Hrvatskoj. Hrvatska je dobila domaćinstvo na sjednici Europske rukometne federacije održanoj u Dublinu 20. rujna 2014. godine. Hrvatska je bila jedini kandidat za domaćinstvo Europskog rukometnog prvenstva. Utakmice će se odigrati u tri dvorane. Prva dvorana je u Zagrebu, točnije Arena Zagreb, kapacitet 15.000 ljudi. Druga dvorana je u Splitu, Spladium Arena, kapacitet 11.000 ljudi. Varaždin, športska dvorana Varaždin, kapacitet 5.000 ljudi. I Poreč, športska dvorana Žatika, kapacitet 3.500 ljudi. U skupini A se nalazi Hrvatska, Švedska, Srbija i Island. Skupina B, Francuska, Bjelorusija, Norveška, Austrija. Skupina C, Njemačka, Makedonija, Crna Gora, Slovenija. Skupina D, Španjolska, Danska, Češka, Mađarska. Skupina A, sve utakmice će se igrati u Splitu. U skupini B, sve utakmice će se igrati u Poreču, skupina C u Zagrebu, a skupina D u Varaždinu. Prošlo europsko prvenstvo u rukometu u Hrvatskoj održalo se 2000. godine.